Nalog za plaćanje. U izborniku pri dnu aplikacije odaberite ikonicu Plaćanja. Klikom na ikonicu otvara se pregled funkcionalnosti koje možete koristiti. Odabirom opcije Plaćanja u zemlji otvara se nalog za plaćanje. Vaš osnovni račun je izabran kao račun sa kojeg plaćate. Ukoliko želite izmijeniti račun sa kojeg želite plaćati, to možete uraditi odabirom znaka na desnoj strani. Ovako će se otvoriti pregled vaših računa. U polju na račun možete unijeti broj računa, izabrati jedan od vlastitih računa ili odabrati spremljeni uzorak odabirom polja Moji uzorci. Potom unesite iznos koji želite uplatiti. Nalog je spreman za pregled i potvrdu. Ukoliko želite nalog spasiti kao uzorak, dovoljno je da unesete željeni naziv uzorka u predviđeno polje i odaberete Pregled naloga. Na formi Pregled naloga možete vidjeti sve detalje naloga. Ukoliko je sve ispravno popunjeno, odabirom opcije Potvrdi nalog pristupate autorizaciji naloga. Nalog autorizujete unosom PIN-a ili putem biometrije, ukoliko vaš uređaj podržava ovu opciju. Nakon što ste uspješno izvršili autorizaciju, dobit ćete poruku da je nalog obrađen. Ukoliko ste odlučili da vaš nalog sačuvate kao uzorak, dobit ćete poruku da je uzorak uspješno dodan. Nakon unesenog naloga, možete odabrati opciju da unesete novi nalog ili da se vratite na početnu stranu. Potpuno novo! Raiffeisen mobilno bankarstvo. Pronađite nas na Google Playu i App Storeu.